uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Ne budete lijeni kliknuti na portal svjetljepota.hr. Bliži nam se Božić. Vrijeme je pripreme finih blagdanskih kolača i svečanog ručka. Danas sam odlučila provjeriti što svaka domaćica ili domaćin mora imati pri ruci u moderno opremljenoj kuhinji. Vjerujte, ovo će biti zanimljivo. Bog, Julijana. Bog, Žana. Evo, ja sam dala već do znanja našim gledateljima o čemu ćemo danas pričati. Riječ je o kuhinji. Reci mi, na što domaćica mora obratiti pozornost pri odabiru vlastite kuhinje? Najvažnije je posvetiti pažnju funkcionalnosti. Znači, kuhinja mora biti funkcionalna, što ovisi, dakle, i o prostoru u kojoj se smješta, a naravno treba paziti na estetiku. Kaži mi za početak, tko je proizvođač kuhinje u kojoj se trenutno nalazimo? Proizvođač ove kuhinje je tvrtka Veneta Cucine, to je talijanska tvrtka koja je već dugi niz na tržištu. Na našem hrvatskom tržištu se nalazi više od 7 godina i ovaj model kuhinje koji danas želimo predstaviti se zove Dijamante. Koja je posebnost ove kuhinje? Posebnost ove kuhinje Dijamante je u savršenom spoju futurističkog dizajna i elegancije. Uh-huh. Dakle, koja se očituje u staklenim frontama koje su, znači, smještene u aluminijski okvir. Ovdje konkretno imamo elemenat za sudoper koji se sastoji od dvije duboke ladice. Dakle, u donjem dijelu imamo separatore za otpad, u gornjem dijelu imamo prostor za deterđente i spudlice. Bočnice svih ladica su izrađene također od stakla. Ne možemo ne primijetiti da ovi viseći elementi prekrasno izgledaju. Mene zanima što se unutra nalazi i ovo svjetlo fascinantno. Ovo su viseći elementi sa ugrađenim svjetlom u dnu elementa i također imamo na vrhu elementa svjetlo koje reagira na senzor, znači koje se pali sa samim otvaranjem elementa. Također posebnost ovih elemenata je stop sol staklo, koje znači posebno po tome što ima zrcalni efekat. Od kojeg je materijala izrađena ova ploča? Dakle, ova ploča je izrađena od inoksa. Također ima ovaj, znači, izliveni sudoper i ploču za kuhanje koja dolazi u komadu sa pločom. Ova zidna lajsna je izrađena također od dijamante stakla. Može se dobiti u raznim visinama, ovisno o željama kupca i također, naravno, u boji kuhinje. S ovim dijelom kuhinje smo završili, ajmo sada prijeći na drugi, može? Može. Da vidimo. Dakle, sada ćemo pogledati visoke elemente koji su idealni za smještaj ugradbenih aparata kao što su hladnjak, pečnica, čak i mikrovalna ili perilica za posuđe. Htjela bih ti također pokazati ovaj izuzetan element koji je idealan za spremanje namirnica. Dakle, sve je na dohvat ruke i idealan je za male prostore zato što je on u principu organiziran tako da bude svojevrsna smočnica. U kojim se sve bojama nudi ovaj model kuhinje osim sive? Model Dijamante se nudi u 11 modernih boja, od kojih su najtraženije neutralne boje. To su svjetlo, tamno siva, bijela i crna boja. Evo, imali smo prilike vidjeti izložbeni primjerak. Reci mi, da li se kuhinja može dobiti u nekim drugim dimenzijama? Naravno, kuhinje se rade po mjeri. Znači, dovoljno je donijeti tlocrt kuhinje i naš stručni tim će, znači, izraditi kompletan projekat od instalacija, pozicija elemenata,
do 3D vizualizacija, znači sve naravno u suradnji sa kupcem, poštujući želje i volju kupca. Eto, drage domaćice, vidjeli ste što svakako morate imati u vlastitom domu. Ja ću još malo prošetati kroz studio interijera. Vi i dalje ostanite uz Lifestyle TV.